Ja sam Antonio Šarić, imam 13 godina, idem u muzičku školu prvog i drugog stupnja u klasi profesorice Ane Pranjković, sviram violinu već od prilike 6 godina. Pa nije violina lagana za svirat, mislim, jedan je po meni od težih instrumenata, a odabrao sam violinu zbog svoje sestre koja je svirala violinu, pa sam od nje vidio, probao i tako sam počeo. Vježbanje uvijek ovisi o natjecanjima i koncertima koje imam u budućnosti. Ako se spremam za neki velik koncert ili natjecanje, onda vježbanje nikad nema ispod 3 sata jer ne stignem ništa uraditi. A ovako inače otprilike najmanje 2 sata, više tako nešto. Natjecanje Piccolo Violino Magico u Italiji. Natjecanje se sastoji od 3 kruga i preselekcije za koju se šalje video zapis. Nakon preselekcije 15 do 16 djece iz čitavog svijeta koji su se prijavili prolazi direktno u prvi krug, a ostalih možda 10-ak se u Italiji bori za prolaz dalje. Dakle, to je natjecanje dosta jako, s obzirom da dolaze djeca iz čitavog svijeta, znači ima konkurenata iz Kine, SAD-a, Japana, baš ih od svugdje ima. A za natjecanje sam se spremao pa dosta dugo, mislim, s obzirom da je to natjecanje u više etapa, u svakoj etapi se svira neki drugi program i taj program sam ja kroz zadnjih možda 2 godine sav prolazio i taj program se sada skupio i trebao bi ga svirati na natjecanju. Ne poznajem neke kandidata, ali mislim da su baš veliki konkurenti zato što su općenito većinom u takvim umjetnostima i glazbi ja dosta napredniji od ostalih su Azijati, dakle tamo Kinezi, Japanci. Oni su dosta, većina njih jako super svira i oni su recimo najveći konkurenti. Nemam sad nekog posebnog skladatelja kojeg volim više svirati od ostalih. Ali definitivno kad bi birao neko razdoblje glazbe koja mi se najviše sviđa, možda romantizam, zato što u njemu nekako najviše pronalazim to svoje uživanje i čar. Vivaldi, ja sam dosta svirao, odsvirao sam i 4 godišnja doba, ali ne mogu ga baš odvojiti kao najdražeg, zato što smatram da ima baš puno i ostalih dobrih skladatelja, tako da ne znam. Mislim da mi je prvi put kad sam svirao sa Simfonijskim orkestrom Mostar bio 2018. godine na prvim talentima, to jest koncertu koji je već postao međunarodni zato što se održava svake godine, dakle koncert mladih talenata 2018. To mi je bio prvi put da sam svirao sa orkestrom i tad sam baš shvatio da je to ono što ja želim i zavolio sviranje. A taj se koncert također održao na moj rođendan 8. pa je bilo još bolje. Koncert također sa Simfonijskim orkestrom Mostar, koncert Primavera koji se održao 2021. godine. Dakle, tada sam sa orkestrom svirao Vivaldijevo proljeće, sva 3 stava. I taj koncert je baš imao, bilo je dosta publike baš, a još rekao bi u mojoj trenutnoj karijeri jedan od najvažnijih koncerata mi je koncert Vivaldijeva 4 godišnja doba, gdje sam odsvirao cijeli ciklus. Publika je bila jako oduševljena, što je meni među važnijim stvarima kad sviram. Dakle, da ja uživam i da se svidi i publici to što sam izveo.
publike je bilo baš, baš puno. Cijela kapelica Franjevačka je bila puna i meni taj koncert bio baš drag. Baš sam ponosan.